Nacionalni stožer civilne zaštite produljio je odluku o nužnoj mjeri ograničavanja radnog vremena ugostiteljskih objekata koji smiju raditi najduže do ponoći. Navode kako je uzrok tome razvoj epidemiološke situacije i provedena analiza načina širenja koronavirusa, a rok primjene navedene mjere produžuje se do 7. listopada. Iz udruge ugostitelja su kazali kako su ove vrste objekata u velikim problemima. Bilo je dobro, počelo 8. mjesec je počelo, kako rekao, izgledat na sezonu, ali jednostavno onoga trena kad je Engleska zatvorila vrata, nama se potpuno ugasio posao. Zato je jedan dobar dio njih već zatvorio. Najpoznatijem dubrovačkom noćnom klubu je ovom mjerom praktički onemogućen rad, te su zatvoreni od trenutka donošenja ove mjere. U zimskoj sezoni inače imamo koncerte domaćih izvođača s naše domaće estradne scene. I evo, s obzirom na ove mjere, nažalost, vrlo vjerojatno je, ako se nastavi produljivati ova mjera, da tih koncerata i neće moći biti, s obzirom da ne možemo raditi. Tako da, evo, mi se nadamo u skorijoj budućnosti nekoj povoljnijoj epidemiološkoj situaciji. Potpore grada, županije i države su im pomogle nositi se s ovom situacijom, te se nadaju kako će na njih moći računati dok god im je onemogućen rad. A noćni klubovi u Hrvatskoj, naravno, s obzirom da su zatvoreni, naravno da će se osjetiti to što se tiče financijske strane, jer ako ne radite, ako vam je onemogućen rad, ne možete ni uprihodovati ništa. Vlašić je istaknuo tri osnovne stvari koje bi ugostiteljima i poduzetnicima mogle pomoći pored mjera koje je vlada već donijela. Popuštanje u poreznoj politici, znači obustava naplate PDV-a bar do 1.3. iduće godine, te smanjenje PDV-a na 10% i da se omoguće državne garancije za sredstva za likvidnost. Da li će to ići preko HAMAG, BICRO ili preko HABOR-a ili će to ići preko komercijalnih banaka, ali uz državnu garanciju kao što je u drugim europskim zemljama, samo da mi možemo doći do sredstava. Mi ćemo ta sredstva posuditi i vratiti kad krenemo raditi. Kazao je kako ne traže poklon, već garanciju države koja je garantirala i za tvrtke koje su bile gubitaške. Oko 10 ugostitelja s područja grada je najavilo zatvaranje, te nisu sigurni za vlastiti opstanak. Scenarij bi trebao biti manje pesimističan ukoliko im država izađe u susret barem do početka iduće godine.